Pozdrav za sve moje drage gledaoce i pratioce mog kanala Emina Džihanović. U ovom današnjem videu ću vam predstaviti početak sjetvene sezone u svom vrtu, tačnije po vrtnjaku. Možda nije onakav kakve videe ste navikli da gledate, ali eto, i to je dio naše bosanske tradicije. Jer, otkako znam za sebe, moji roditelji su uvijek sijali povrtlarske kulture i bavili se uzgojem stoke. Pa tako kako godine počeše da odmiču, i mene želja povuče na moje rodno ognjište. Mart je mjesec, sva priroda se budi i pravo je vrijeme za početak sjetve nekih povrtlarskih kultura. Moj kamerman Džermina, a boga mi i pomoćnik u radovima, i ja zajedno posijale smo krompir. Kupljen je početkom februara i već je pustio klice. A kako je tu i malo veća površina zemljišta, odlučila sam se za sadnju jagode mjesečarke, kojoj smo prije toga odstranile sitno korijenje. Možda je malo i prerano, ali što bi naš narod rekao,
Rano je proljeće i ja odlučih da posijem mahune bez loze. Zasadila sam luk i još posijala nekih sitnih sjemena kao što su blitva, mrkva i karfiol. A onda je na red došao i grašak. Sjetvu sam počela 10. marta, a već nakon mjesec dana naziru se plodovi moga rada. Po povratku kući ubrala sam malo svježe koprive, a svi znamo koliko je zdrava za naše tijelo, posebno u rano proljeće. I napravila sam jednu brzinsku pitu od sira i koprive koju sam prije toga obarila u ključaloj vodi. Dragi moji, u ovom videu toliko od vaše Emine, a u svim sljedećim pratite moje dalje radove u mom vrtu.